Dragi sugrađani, dragi turisti, posjetitelji grada i otoka Visa, evo par informacija vezano uz stožer civilne zaštite grada Visa. Načelnica stožera Antonija Runja je u visokom stupnju trudnoće, tako da ću je ja od ovog tjedna mijenjati do daljnjeg i želio bi poslati par poruka što se tiče, ajmo reći, pridržavanja ovih preporuka i mjera u svezi ove pandemije COVID-19. Očekuje nas blagdan Velike Gospe u Velom Selu, Poselju, 15. bit će procesija i eto moja preporuka skupa sa našim župnikom iz Visa, sa župnikom iz Komiže, da pokušamo kod svećane mise i kod procesije držati se svih propisanih uputa, držati se distance, misa će biti na otvorenom. Isto tako očekuje nas i nas zaštitnik Sveti Vicenco, kao što smo već i prije rekli, svećana misa neće biti u župnoj crkvi, nego će biti u Gospinoj bateriji. Isto tako molimo vas prilikom procesije da se držimo svih epidemioloških mjera. Isto tako i Gospa od Utišenja također će biti u bateriji. Isto vas molim da se držimo svih epidemioloških mjera. Vidimo da je sezona prilično dobra. Apeliram isto i na sve naše ugostitelje da pokušaju što više se držati epidemioloških mjera i da pokušamo što bolje još odraditi ovaj 8., 9., ja se nadam i 10. mjesec. Hvala vam lijepo.